Ali ova policijska akcija u Zagorju nije utjecala na raspoloženje u Zagrebu. Na ulicama je dan i noć veselo, raspjevano i rasplesano. Počeo je ulični festival Sest is the Best, pa smo tamo poslali Dorijana Klarića. Karnevalska povorka na kraju svibnja, toga ima samo u Zagrebu i to naravno na Sest is the Bestu, starom prijatelju koji se ovdje vratio i donio osmijehe na tisuće lica i to bez uobičajenih festivalskih stvari u centru, ružnih šatora i drvenih kućica. I love to make people laugh and I love doing that over the world. Traveling around the world. Može u obraz. A što ja trebam napraviti za poljubac? Apsolutno ništa, samo izaberi obraz koji i to je sve. Ok, onda ovaj. Tamo jedna cura na onom kraju dijeli puse vjerojatno dečkima, dijeliš li ti puse curama? Apsolutno, apsolutno, svakoj milostivici. Dan je, kažu meteorolozi, bio prilično težak i vrućno. Ova ekipa ovdje ne misli tako. Znate kako kažu, u stanu je možda klima, ali na cesti je ekipa. Klauni su smiješni, a nisu strašni. Hvala ti puno. Nema na čemu. Bravo, daj 5. Pozdrav RTL Grey.